Mi znamo da od 94. od kad je odobren službeno prvi lijek za liječenje multiple skleroze, radilo se o interferonu beta, do sada imamo barem 15 odobrenih lijekova. I ono što sigurno nije isto je bilo razboliti se 90. godina od multiple skleroze, razboliti se danas od multiple skleroze. To je definitivno tako. Kriteriji za početak terapije, o njima ću najviše govoriti, i za odabir lijeka. Kriteriji za promjenu terapije su nuspojave i neučinkovitost. A kriteriji za neki apsolutni prekid terapije bi bile radikalne situacije gdje ne možete izabrati nikakav lijek zbog nuspojava, a kriterija za prekid terapije, što je zapravo govorila i Teja danas, zbog toga što je neko dobro dugo, pa misli dugo uzimam terapiju, a dobro sam, nema, niti je životna dob, i o tome se zapravo znalo govoriti, da li u nekoj određenoj životnoj dobi, s obzirom da možda, da sigurno imunološki sustav stari i možda lijekovi nisu toliko učinkoviti kod ljudi određene životne dobi, ne postoje jasni dokazi i smjernice da bi zbog životne dobi ili nekom odgodili terapiju, za početak terapije, apsolutno, ili nekom prekinuli terapiju koja je dobro tolerirana, dakle nema nuspojava ili nije učinkovita. Ono što smo već govorili, ja ću spomenuti dvije stvari koje su sigurno aktualne vama, a o Copaxonu i alergijskoj reakciji smo, zahvaljujući gospodinu, imali pitanje, pa ne bi o tome sad više govorila, o tome se zna, ali bi rekla kako zapravo mi preporučamo nekome i koji su kriteriji za početak liječenja multiple skleroze uopće, pogotovo sa lijekovima takozvane prve linije, u koju spadaju interferoni, spada glatiramer acetat, odnosno Copaxon ili Remurel, i spadaju teriflunomid obađo i tekfidera, dimetil fumarat tekfidera. Ono što se zna iz ere, kad nije bilo lijekova multiple skleroze, kad ste dugo pratili određenu populaciju pacijenata, da će u 20 godina trajanja bolesti 50% oboljelih razviti sekundarno progresivnu multiplu sklerozu, a da će 80% onih neliječenih u 25 godina razviti sekundarno progresivnu multiplu sklerozu. Kriteriji za sekundarno progresivnu multiplu sklerozu jesu da je motorički sustav trajno jednim dijelom neurološki oštećen i da imate IDSS barem 4.0, što zapravo znači neko ograničenje u hodu. 20% pacijenata s relapsnom remitirajućom multiplom sklerozom u eri kad nije bilo suvremenih lijekova, samo 20%, će ostati u relapsno remitirajućoj formi. I to je zapravo onaj neki dio da se pitamo kasnije koji su ti pacijenti, kojim početi odgovor, kom početi liječenje i kada, čim postavite dijagnozu multiple skleroze i odmah. A kako izabrati lijek, to ću reći kasnije. Šta se događa sa multiplom sklerozom od kad je liječimo? Vidimo da zapravo u usporedbi, bilo koji lijek da uzimate, u usporedbi sa neliječenim pacijentima, vrijeme da dosegnete IDSS-6, a to je da imate unilateralno pomagalo u hodu ili da pređete u sekundarno progresivnu multiplu sklerozu, je značajno kraće kod onih ljudi koji su liječeni bilo kojom terapijom. Ovo je jedna baza podataka MS Base gdje se iz cijelog svijeta skupljaju podaci oboljelih od multiple skleroze i mi sa Rebra sudjelujemo u tome, naravno uz pristanak, potpisan informirani pristanak pacijenata. Cilj toga je da se na velikom broju oboljelih dobiju podaci iz kojih se zapravo mogu onda donositi zaključci koji će biti što točniji. Iz ovoga se vidjelo da zapravo bilo da ste liječeni, ovo je bilo da ima tu pointer, mi vjerojatno ovako ne radi baš, ne ovako. Bilo da ste liječeni Copaxonom, bilo da ste liječeni gilenijom, alemtuzumabom ili natalizumabom, vam je zapravo vjerojatno, odnosno vrijeme da ćete preći u sekundarno progresivnu multiplu sklerozu u usporedbi sa neliječenim znatno dulje. Jednako tako je važno i vrijeme početka liječenja. Što ste počeli liječenje ranije, oni koji su počeli recimo liječenje recimo Copaxonom, unutar 5 godina od postavljanja dijagnoze trebalo im je dulje da dođu do nekog negativnog ishoda, bilo IDSS-a 6 ili razvoja sekundarno progresivne multiple skleroze. I ovo je za ostale lijekove.
I zaključno tome, kako se i u Hrvatskoj, ali zapravo i generalno prema smjernicama ECTRIMS-a počinje liječiti multipla skleroza prvom linijom, dovoljno vam je da imate zadovoljene dijagnostičke kriterije za multiplu sklerozu, koji su u ovom trenutku još uvijek McDonaldovi kriteriji iz 2017. ali će iduće godine biti, odnosno ove godine možda, ali ove godine su već prezentirani novi, updateirani kriteriji da se dijagnoza multiple skleroze još brže može postaviti, to je nama dosta važno, da vam je IDSS jednak ili manji od 6,5, što znači da je zapravo imate bilateralno, odnosno obostrano pomagalo u hodu i da zapravo nije za žene da nisu trudne, uz iznimku uzimanja interferona i kopaksona koji se mogu uzimati i u trudnoći. Ovo je to što sam upravo rekla. Dakle, ove godine u 9. mjesecu u Kopenhagenu je bio veliki europski skup nas neurologa koji se bavimo multiplom sklerozom, na koji su predstavljeni novi, updateirani, obnovljeni kriteriji McDonaldovi za dijagnozu multiple skleroze, a sve sa ciljem da se što ranije postavi dijagnoza ljudima koji to imaju i što točnije, jer je moguće da neke promjene na mozgu koje nisu multipla skleroza, lezije takozvane, kod ljudi koji imaju možda povišen krvni tlak, možda imaju migrenske glavobolje, nekad budu lažno proglašene multiplom sklerozom. Dakle, cilj je dijagnozu postaviti što ranije i točno. Također postoji jedna skupina ljudi koji naprave magnetsku rezonanciju, a bez da su imali kliničku, odnosno simptom multiple skleroze, recimo glavobolju. Zbog glavobolje napravite magnet i na magnetu se vidi da imate tipične lezije za multiplu sklerozu i u mozgu i u leđnoj moždini. Do sada nije bilo moguće tim ljudima postaviti dijagnozu multiple skleroze, nego ste morali čekati da dobije prvi simptom, što nije logično. Danas je bilo rečeno da se po nekim studijama američke vojske, Tereza je to rekla, vidi da multipla skleroza u stvarnosti počinje puno ranije nego što se prvi put pojavi neki simptom. Ovdje je zapravo, i to će biti unapređeno, da ako su se na magnetskoj rezonanciji detektirale demilinizacijske lezije, odmah će se moći dobiti dijagnoza multiple skleroze, da bi se odmah počelo liječenje, da bi se odmah time zapravo ishodi liječenja poboljšali. E sad, mi imamo visoko učinkovitu terapiju, imamo prvu liniju i drugu liniju, ali sad pojednostavljeno rečeno, kod nekih ljudi i kod sve većeg broja ljudi možemo započeti liječenje odmah drugom linijom, preskočiti prvu liniju i onda se pitamo ko su te osobe kod kojih sad kad im dijagnosticiramo multiplu sklerozu možemo predvidjeti da bi za neko vrijeme, a neko vrijeme je 10, 15, 20 godina, mogli biti lošije ako budu liječeni prvo umjereno učinkovitom terapijom, a ne visoko učinkovitom terapijom. Naravno da na utjecaj odabiru terapije i to da li će nekome se početi liječenje interferonom, kopaksonom, tekfiderom ili obađom, ili ovim visoko učinkovitim lijekovima kao što su Kesimta, Okrevusti, Sabri, Mavenklad i tako dalje, utječu razni faktori. Utječe to sami demografski faktori neke osobe. Ako je neko muškog spola, to je negativni prognostički čimbenik. Ako je obolio u starijoj životnoj dobi, ako ima nekakve komorbiditete, jednako tako utječe i to koliko je imao relapsa, da li je imao učestale relapse, da li ima puno lezija na magnetu i da li ima visoku razinu neurofilamenata i nekih drugih biomarkera iz krvi. Ali zapravo dominantno kako mi kao neurolozi u suradnji naravno sa oboljelim s kojim se razgovara određujemo koja će se terapija započeti je to kakva je klinička bila prezentacija i kakve su nalazi magnetske rezonancije. Naravno da se u obzir uzima i to kako se lijek primjenjuje. Znate da su neki lijekovi oralno se primjenjuju, neki lijekovi se injektiraju i zapravo to injektiranje, pogotovo kod lijekova koji su stari, glatiramer acetata i interferona, zna predstavljati dosta veliki problem pacijentima. S druge strane, te vange, imate sigurnost tih lijekova i dugoročnu sigurnost, to su lijekovi koji su već 30 godina na tržištu i nemaju značajnijih
nekih infektivnih nuspojava ili nuspojava, da recimo ljudi su, mogu razviti sklonost tumorima. To za ove lijekove nema. Oni su jako sigurni lijekovi, to hoću reći. Jednako tako je važno i za radno aktivnu populaciju koliko često morate se monitorirati, koliko često morate ići vaditi krv. Ako neko ko je radno aktivan mora jednom mjesečno ići vaditi krv, to zapravo dosta opterećuje, tako da terapijska odluka ne ovisi samo o tome koliko je lijek učinkovit i siguran, nego zapravo i o životnom stilu samog pacijenta koji će dobiti tu terapiju. I ovdje je nekakav algoritam kako bi se odlučilo ko ide na interferon i lijekove, interferon i lijekove prve linije, a to su zapravo oni ljudi koji nemaju loše prognostičke čimbenike, a zapravo na lijekove visoke učinkovitosti, kao što su, opet još jednom ću ponoviti, natalizumab, kladribino, krilizumab, ofatumumab i fingolimod, nešto manje u zadnje vrijeme, alemtuzumab zbog nuspojava koji idu na drugu liniju liječenja. Ovo je jedan primjer, odnosno dva primjera, a ovdje govorimo ipak o nekakvim nacionalnim strategijama liječenja, dvije slične zemlje, a to su Australija i Novi Zeland. U Australiji zapravo ne postoje nikakvi restriktivni kriteriji za liječenje. U Hrvatskoj još uvijek donekle postoje. Još uvijek imate kriterije koje vam kažu, koji nisu restriktivni. Vidjet ćete kom možemo započeti liječenje visoko učinkovitom terapijom. Ali ako vidjelo se da zapravo ako nemate nikakve restriktivne kriterije od zdravstvenog osiguranja, to je bilo u Australiji, za razliku od Novog Zelanda, zapravo ishodi liječenja kod pacijenata u Australiji su bili puno povoljniji i u smislu relapse i u smislu progresije bolesti. Dakle, jednako tako vam je i u Danskoj i u Švedskoj. U Švedskoj je veći broj pacijenata, 60%, zapravo je započeo liječenje visokoučinkovitom terapijom i vidjelo se da zapravo švedski bolesnici kod kojih nije bilo restrikcije, nisu morali ići na prvu liniju, su imali i značajno manju stopu relapsa i značajno manju progresiju bolesti. Tako da nacionalne strategije gledano bi bilo zapravo dobro, a pogotovo u kontekstu novih kriterija za liječenje multiple skleroze, gdje ćete moći postaviti dijagnozu u određenim slučajevima ako neko ima zaista mali broj lezija, a to nisu česti pacijenti, ali zna se dogoditi da imamo pacijente koji imaju recimo 2-3, ali velike, to mi nazivamo tumefaktivne lezije, kao tumori, a nismo mogli zadovoljiti kriterije za liječenje visoko učinkovitom terapijom. Tako da, kad novi kriteriji za dijagnozu zapravo zažive, onda ja mislim da mi imamo prostora da promijenimo i kriterije za visoko učinkovitu terapiju. Dakle, ovo je isto jedna usporedba gdje se vidi da oni pacijenti kojima se započelo liječenje visoko učinkovitom terapijom na početku bolesti u usporedbi s onima koji su recimo liječeni, ali to samo na grupnoj razini, ne na pojedincu, imali su značajno manji rizik da ih da pređu u sekundarno progresivnu multiplu sklerozu. I zapravo isto ono što je važno, vrijeme kad ste počeli uzimati visoko učinkovitu terapiju. Neki ljudi kad je 2018. registrirano Krevus, su imali trajanje bolesti možda više od 10 godina ili su do tad bili liječeni, odnosno pogotovo pacijenti sa primarno progresivnom multiplom sklerozom koji nisu ni mogli biti liječeni ničim ako je sve bilo po pravim kriterijima. 2018. se otvorila mogućnost liječenja jednim visoko učinkovitim lijekom. Ali ako ste do tada bili bolesni recimo 10 godina na primjer i skupili određeno neurološko oštećenje, nažalost kroz to trajanje bolesti, onda je vjerojatno i komunikacija sigurno je morala biti takva što se očekuje od liječenja u toj fazi bolesti, a to nije zapravo jer lijek nema takav mehanizam djelovanja oporavak, nego zapravo zadržavanja je kliničkog stanja onakvim kakvim je. Tako da kad govorimo o ovim modernijim, učinkovitijim lijekovima, isto je zapravo važno koliko rano ste od početka bolesti počeli sa
uzimanjem terapije. Mi kao neurolozi volimo jedan koncept koji se zove NEDA, na engleskom No Evidence of Disease Activity, prevedeno da nemate nikakav dokaz da vam je bolest aktivna, a dokaz nema, bolest nije aktivna ako nemate relapsa, nemate nove lezije na magnetu i nemate neurološka pogoršanja koja nisu vezana uz relaps. Ako ste liječeni na početku visokom učinkovitom terapijom kao prvim lijekom, onda vam je veća puno vjerojatnost da ćete biti duže vremena bez nekakve aktivnosti bolesti. Što duže i najduže nikad bez aktivnosti bolesti, to je idealan scenarij. Kako je u Hrvatskoj, koji su to pacijenti kod kojih se može započeti visoko učinkovitom terapijom odmah? To su oni koji su imali jedan od tri kriterija, ili 9 ili više lezija na magnetu, ili 3 ili više lezija koje se postkontrastno imibiraju, ili nakon što ste dali kortikosteroide i time liječili relaps, ako je neurološko oštećenje bilo tako da vam je IDSS bio 3 ili više. Ja bih rekla da zbog nekih administrativnih razloga da nisu svi lijekovi koji su visoko učinkoviti, i to je restrikcija recimo. Ne možete početi svim lijekovima jer još uvijek nije prošla procedura u HZZO-u za neke lijekove. Ovo se može na ovim kriterijima samo za lijek ofatumumab i za lijek kladribin, ali to je zapravo jedna administrativna stvar, nema razloga zašto tu ne bi mogao biti i natalizumab i okrelizumab, ali to je nešto što zapravo prolazi te nekakve regulatorne kriterije HZZO-a. Tako da mi imamo još uvijek neke restrikcije, još neke stvari na kojima možemo poraditi. Zadnja stvar je kako kod nekoga koji je na prvoj liniji odlučimo da lijek nije učinkovit i da treba ići na drugu liniju. Postoje naravno isto podaci koji ovako komplicirano izgledaju, gdje se prate velike skupine, veliki broj oboljelih kroz dugo vremena i prati se na temelju toga, na temelju magnetske rezonancije, na temelju imanja relapsa i porasta IDSS-a. I zapravo se pitamo kako da mi nekoga precizno kažemo i kad treba promijeniti terapiju. Ovdje su zapravo podaci za magnetsku rezonanciju. Svako onaj ko je imao zapravo više od 3 nove lezije na magnetu uz neku terapiju je ozbiljan kandidat za promjenu terapije, jer je to znak da lijek na kojem je nije optimalno ne djeluje. I ovo su zapravo neke preporuke da biste trebali promijeniti terapiju nekome koje je imao 1 ili više relapsa i 3 ili više novih lezija na temelju ovih studija. Mi, međutim, u Hrvatskoj imamo malo drugačije kriterije, moramo imati 2 relapsa na terapiji i 4 nove lezije. 4 nove lezije nije velika razlika, ali 2 relapsa zapravo je dosta teško možda zapostići, a da je, jer relapsi su vremenski kod većine oboljelih ipak nekako odvojeni, pogotovo na terapiji, a možda zapravo lijek u kontekstu ovoga da je bolje liječiti visoko učinkovitim lijekom ranije, lakše zadovoljiti ovaj kriterij novih lezija na magnetskoj rezonanciji. I ono što je zapravo u svijetu neurologa koji se bave multiplom sklerozom, neka inicijativa koja je važna, je to da liječenje multiple skleroze treba započeti rano i da zapravo, pogotovo su druge zemlje koje, Hrvatska je zaista u usporedbi sa ostalim zemljama i u regiji pogotovo, u super poziciji da pristup liječenju ne treba biti uopće nikako restriktivan financijskim stvarima, nego da zapravo treba biti to dano na volju neurologu da odabere lijek u dogovoru s pacijentom koji je za njegovog pacijenta optimalan. Ovdje je prikazana karta Europe na kojoj se vidi koje europske zemlje imaju, ne ove koje su obojene zeleno, recimo Francuska, Njemačka, imaju Velika Britanija, ne restriktivan pristup, u smislu ako imate aktivnu multiplu sklerozu, onda je samo na neurologu, nema nekakvih dodatnih ekstra kriterija koje se moraju zadovoljiti. Mi smo još uvijek u nekakvoj restriktivnoj fazi, ali u odnosu na ono kako je bilo prije, koliko sad, 7-8 godina, smo super malih, ja mislim da malih koraka za napredak ima, ali zapravo globalno ako se odmjerimo
liječenje je dostupno, ja otvaram i raspravu ako pacijenti ne misle tako. I nekakva zapravo zaključak, koji su kriteriji za početak liječenja, da pri postavljanju dijagnoze se mora početi liječiti odmah, da se pri odabiru lijeka moraju uzeti u obzir karakteristike pacijenta, recimo želja za trudnoćom i utjecaj lijeka na trudnoću je jedan od važnijih faktora i zapravo ono što je već rekla moja draga kolegica Primarius Gabelić, moramo u svakom slučaju to i radimo, jako misliti o sigurnosti lijeka. Evo, hvala na pažnji.